Na grobru u Gornjem Ulišnjaku kod Maglaja služen je pomen najmlađem poginulom borcu Vojske Republike Srpske, Spomenku Gostiću, koji je na današnji dan 1993. godine poginuo u svojoj 14. godini. Parastosu su prisustvovali rodbina, komšije i saborci. Sjećanje na Spomenka Gostića osim rodbine i prijatelja čuvaju i njegovi saborci. A snimljen je i dokumentarni film o njemu autora Mileta Savića. Ipak sa 14 godina je dao svoj život za ovu državu i za ovo sve, a vidimo sa šta se dešava i sve. Da je to žalostno. Da mi je po porodici ovdje saranjene i ja sam otišao preko bila svijeta da zaradim koru ljeba, a 4 godine i 6 mjeseci sam ratovao. E, to je žalostno za ovu državu našoj. Ništa drugo. Imam 160 maraka boračkog dodatka prve kategorije. E to, a on je ostavio u svoje kosti sa 14 godina. E to je nam ova država dala. Naš spomen koji je zaslužio sa svojim čestitošću, poštenjem, da mu odamo počast svake godine i drago mi je da ljudi i dalje dolaze ovdje, da neki ljudi pokušavaju da obnove svoja domaćinstva. Priča o spomenku jeste to da je rat veliko zlo. Porodica, prijatelji i saborci nastavit će čuvati uspomenu na dječaka koji je ostao na vječnoj straži.